u Srebrenici i oko nje dosta vojske, vi se upravo vraćate sa zadatka, kako je sve obavljeno? Pa bilo je izvrsno, malo je naporno, ali inače bez problema. Kako su vojnici zadovoljni? Vojska je posle 3 godine ovdje čučanja i napokon zadovoljna smo krenuli da jednom se to završi. Nakon više od 3 godine rata, evo ponovno ste pred svojom kućom. Ona je razrušena, no kakav je osjećaj čovjeka? Pa, težak je osjećaj, ali kad se dođe tako ponovo posle 4 godine, osjećaj je dobar i važno da je se Srebrenica, da će biti naš u našim rukama. To je najvažnije, a za ostalo će lako. U Srebrenici i oko nje dosta vojske, vi se upravo vraćate sa zadatka, kako je sve obavljeno? Pa, bilo. Nakon više od 3 godine rata, evo ponovno ste pred svojom kućom. Ona je razrušena, no kakav je osjećaj? To je izvrsno, malo je naporno, ali inače bez problema. Kako su vojnici zadovoljni? Vojska je posljednik. Pa, težak je osjećaj, ali kad se dođe tako ponovo posle 4 godine, osjećaj je... Do 3 godine ovdje čučanja i napokon zadovoljno smo krenuli da jednom se to završi.